tiče sudara dva tramvaja, politički očevi će odgovoriti da li je riječ o tehničkoj nekom propustu ili o ljudskoj pogrešci. Međutim, za sada, prema informaciji koju imamo, vjerojatno je riječ o ljudskoj pogrešci, odnosno greški vozača, jednog od dvoje, tako da, ali to će se još vidjeti u političkom očevi. Pa ne bih rekao da je to ništa sustavno, to se dešava, dešavalo se i ranije. A sad moramo vidjeti isto tako, ako je greška vozača, da li se radi o nekom novom vozaču bez iskustva, a tu, kao što znate, tu imamo sustavni problem sa radnom snagom. Međutim, tu je još prerano za donositi zaključke. Postoji neki problem sa tračnicama, pročiti vam se isto što sam rekao, kao što sam rekao, vjerojatno je riječ o povijesti vozača, ne o nikakvog tehničkog grešci vezano za infrastrukturu.